Ante Ćorić, glava mu je kad uđe definitivno na terenu prema Dinamu usmjerena, ali je li zaista on već negdje barem jednim stopalom izvan svlačionice Dinama? Pa to on najbolje zna, on je odličan igrač i dobar dečko. Ja sam mu rekao da bi volio da igramo još koju godinu skupa u Dinamu, a sad vidit ćemo kako će biti. Bayern, velika utakmica. Pazi, Pep dolazi. Pepinjo! Yes, će biti lagano. Pep, mogu se slikati s tobom, ali prvo ću ti zabiti gol. Dobro? Mislim da su trenutno jedna od najboljih momčadi na svijetu. To pokazuju svojim igrama i stvarno su odlični. Puno su me više dojmili od Arsenala i mislim da je da su stvarno trenutno možda čak i najbolji momčad na svijetu. Možda poziv gledateljima. Bilo ih je 10-11 tisuća otprilike. Na maksimum, evo kaže 12, neko 10, ali recimo neka je aritmetička srednjada 11. Sigurno protiv Bayerna uz dobro vrijeme koje najavljuju trebalo bi biti puno više gledatelja. Pa nadam se da će biti. Pozvao bi sve navijače na utakmicu i neka dođe i žive u nogometu.